Reč je o mladom, ali iskusnom stručnjaku, o kojem sam osobno čuo sve najbolje. Vjerujem da entuzijazam s kojim će ući na posao ministra graditeljstva državne imovine, a koji je silno potreban vis-a-vis procesa obnove, koji u narednoj fazi će zasigurno doživjeti pojačan intenzitet, vjerujem da će njegova prisutnost, odnosno aktivnost, tu biti itekako potrebna. Hoće li se moći nositi s tim velikim teretom obnove koja sad je u toj fazi? Funkcija koja je do sad obnašao, menadžerske funkcije prije svega, govore u prilog tome da hoće. Nema razloga ne poželjeti mu svaku sreću u tom poslu i sve najbolje, svaki uspjeh. To nam je korašnici kao ekonomi svima potrebno. Paladina, odnosno njegova karijera, obilježena je prije svega kroz njegovo predsjedanje IGH-om. Ako se ne varam, u tom razdoblju, koliko ja imam informacije, firma je uspješno poslovala, riječ je o firmi koja ima sjedište u Republici Hrvatskoj. I ja ne bih sada bilo koji poslovni odnos bilo koga iz Republike Hrvatske sa bilo kim iz Ruske federacije dovodio u kontekst sankcija koje idu protiv jasne liste osoba iz Ruske federacije, odnosno pravnih osoba. Ukoliko vidite u ovom kontekstu neki problem, ja moram priznati da osobno ga nisam svjestan. Siguran sam da je imenovanje gospodina Paladine, koje ćemo svjedočiti u narednim danima, nešto što je itekako dobro proučeno, analizirano i ne vidim razlog za ideju da bi to imenovanje trebalo imati sjenu vis-a-vis činjenice što je ono nekad radio u firmi koja je imala ruskog vlasnika. Čemu to?